Pozdrav youtuberi, danas ću pokazati kako da uljepšate desktop na Windows 7. Prvo što vam treba je wallpaper, neki jednostavni, znači šta manje boja da ima. Evo ovo, u mojem slučaju je ovo ovako bijelo, okolo plavo. Možete tako neki, znači jednostavni. Dalje, što možete da radite je da promijenite ikone. A kako se to radi? Uđite na Google, idete na slike. Evo ćete tu i upišete na primjer folder icon. Sam falio, ali nema veze. Uđete na primjer u ovaj, isti kao moj, i kliknete posjetiti stranicu. I samo scrollujte malo dolje i kliknite download ISO. Znači mora vam biti u ISO. Idete tu i skinite. I kada se skinete na neki folder koji želite promijeniti, idete click properties, idete customize, change icon, idete browse i onda odaberite gdje ste skinuli taj folder, kliknete na njega, open, ok, apply, ok, znači vam se da promijeni. Dalje što možete da radite je da što manje ikona imate na desktopu. Znači najbolje vam bilo da imate jednu samo za igrice, jednu samo za programe i tako dalje. Znači što manje. Dalje što možete je da promijenite boju taskbara. Idete desni klik na desktop, idete personalize. Idete u window color i ovdje možete da vidite, odaberete koje boje. To možete isto tako da promijenite start dugme. Vidite, ja sam promijenio, vidite kako je to. Možete također ostavite neki gadget ili rocket dog. Ja često držim gadget evo na primjer, tu odaberete lokaciju, ok, size large, znači ovo samo za sedmi, znači za Windows stranice, klik gadgets i ovdje odaberete i samo privučete ovako na desktop i naprijed možete ovdje da slažete ovo neko stranje. To je to i to je bilo to. Nadam se da sam vam pomogao i vidimo se u sljedećem klipu.